Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim izvrsni pametni kolač koji okusom podsjeća na kremšnitu. Radi se od samo jedne smjese, a prilikom pečenja kolač će sam napraviti podlogu, kremu i biskvit. Ako ne vjerujete, svakako ga probajte. U posudi na štednjaku otopit ćemo 250 g margarina, i ostaviti ga da se ohladi na sobnu temperaturu. Za ovaj kolač trebamo 8 jaja, pa ću razdvojiti bjelanjke od žumanjaka. Bjelanjke ćemo odmah ulupati u čvrsti snijeg. Žumanjcima dodajemo 300 g šećera i 1 vanilin šećer, te ćemo sve pijenasto umutiti. Zatim u smjesu treba ubaciti 200 g glatkog brašna te ohlađeni otopljeni margarin. Dodat ću i ranije naribanu koricu limuna te sve kratko izmiksati da se smjesa ujednači. Za kolač trebamo litru mlijeka kojeg ćemo pomalo dodavati u smjesu u više puta i svaki put izmiksati. Na kraju postupno dodajemo i snijeg od bjelanjaka, te ćemo ručno pjenjačom spojiti smjesu. Koristit ću protvan dimenzija 33 x 19 cm kojeg ću namastiti i pobrašniti. Izlit ćemo smjesu te ću malo ravnomjerno rasporediti ovaj površinski sloj. Sve stavljamo peći u zagrijanu pećnicu na 160 stupnjeva 60 minuta. Kolač treba dobro ohladiti te ga prije posluživanja posipati sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!